Pozdrav svima, u današnjem klipu ću vam pokazati kako da ubacite željeni kamion u Serbian Truck Simulator. Prvo što trebate da uradite jeste da odete u German Truck Simulator folder, My Documents German Truck Simulator, uđete u mod i obrišete STS kamioni. Ja sam ubacio autobus, znači na primjer ako je rarovan ovako kao Mercedes-Benz, ubacit ćete ga samo tako tu dole. To je to, znači kako ubaciti, evo ja ću vam pokazati put. To bi bilo to. Video, subscribeujte, šerujte i lajkujte.